Izvolite. Najčešći razlog je zapravo neadekvatna oralna higijena. Ako ne očistimo dobro zube, na zubima se stvara plak koji s vremenom, ako se ne uklanja, može mineralizirati i dolazi do stvaranja tvrdih zubnih naslaga, to jest do nastanka zubnog kamenca. Ukoliko se upala proširi u dublje slojeve, može doći do parodontitisa koji posljedično može dovesti do ozbiljnijih problema i do ispadanja i gubitka zubi. Osim toga, također može zubno meso krvariti zbog različitih hormonalnih poremećaja, pri nekim sistemskim bolestima i zbog korištenja različitih lijekova. Pa zapravo pacijentima se preporučuje 2 puta godišnje obavljati redovne preglede i čišćenje zubnog kamenca, a također se preporučuje minimalno 2 puta dnevno po 2 minute čišćenje zubi sa zubnom četkicom, mekanom zubnom četkicom i sa zubnom pastom, a za interdentalne prostore je bitno koristiti konac interdentalne četkice ili oralni tuš, zavisi kako tko što voli.